Ili dobro večer. Evo nas u još jednoj emisiji Pres kluba. Od večeras pa sve do kraja ljetne skeme imamo jedan posve drugačiji izgled emisije. Naime, iz emisije u emisiju imat ćemo dva gosta. Moći će dakle dva gosta biti trajni gosti, komentirat će događaje iz tjedna u tjedan, s tim da će nam se preko Skype-a ili na neki drugi način uključivati i posebni specijalni gosti. Imat ćemo i večeras jedno javljanje. U tom kontekstu pozdravljam u studiju dr. Andriju Hebranga. Poštovanje i hvala vam lijepo. Dobar dan, lijepi pozdrav svim gledateljicama i gledateljicama. S nama je u zadarskom studiju glavni urednik Hrvatskog tjednika Ivica Marijačić. Ivica, poštovanje, dobro večer i tebi. Dobar dan, dobro večer, hvala lijepo na pozivu. Poštovani gledatelji, u prvoj emisiji bavit ćemo se temom za koju se mediji prave zapravo da ne postoji. Temom koja je iz Hrvatske nacionalne vizure po meni kapitalna tema, a radi se o položaju i sve vidljivijem utjecaju srpske manjine u Hrvatskoj, koja je do sada po svemu sudeći postala zapravo dominantna. Toj temi se nikad ne prilazi analitički, ta se pozicija dominacije ne priznaje, a podrazumijeva se da hrvatski Srbi praktički moraju biti dio hrvatske vlasti, inače je ta vlast, kako mediji zapravo sugeriraju, nedemokratska. U ostalom, kada je Tomislav Karamarko najavio da Srbi u njegovoj vladi neće imati predstavnika, bio je sotoniziran i od medija i od predstavnika hrvatskih Srba. U naravi ovdje se radi o jednoj trajnoj, gotovo vječnoj manjini koja je u zadnjih stotinu godina, kad pogledate statistiku, gotovo uvijek bila dio hrvatske vlasti, što je fenomen svjetskih razmjera. O tome naši mediji nikad nisu jedne riječi prozborili, o tome da su hrvatski Srbi u zadnjih 100 godina, premda uvijek naglašena manjina, uvijek bili dio službene hrvatske vlasti, osim za vrijeme Drugog svjetskog rata i za prvih 10 godina moderne hrvatske države. Nema primjera u svijetu da je jedna manjina gotovo redovito bila dio službene vlasti, kao što je slučaj sa hrvatskim Srbima. To je zapravo jedna od povijesnih istina o kojoj se u Hrvatskoj nikad ne govori. U prvoj Jugoslaviji predstavnici hrvatske Srba su bili dio vladajuće koalicije. U drugoj Jugoslaviji su imali nevjerojatan status konstitutivnog naroda, premda ih je bilo samo 12%. Bili su izjednačeni sa većinskim Hrvatima, makar, kažem, nisu bitnije prelazili 12% stanovništva. Nema primjera u svijetu sa ovakvim rješenjima. Nakon 3. siječnja 2000. formalno nisu bili dio vlasti, ali su po nizu detalja imali svojevrsni povlašteni položaj, svakako ne manjinski položaj kao druge manjine. A onda su puna dva mandata Ive Sanadera i puna dva mandata, kako vidimo, Andreja Plenkovića, integralni dio vlasti, čak sa potpredsjedničkim mjestima i zapravo su onaj ključni jezičak na političkoj vagi. Ravno 16 godina. I sve to sa tek 3 mandata u parlamentu. Fantastično. I sve to manjina sa ispod 5% sudjelovanja u stanovništvu jedne države. Dakle, manjina koja je u komunizmu imala 12% udjela u stanovništvu, danas ima manje od 5%, ali je i dalje 16 godina sastavni dio najviše vlasti i kroji našu sudbinu kao nikad nitko nigdje u sličnoj situaciji. Da ne govorim o tome da tu nikad nije bilo reciprociteta. Hrvati u Srbiji politički ne postoje u zadnjih 30 godina, a nikad nikakvu ulogu nisu igrali niti u desetljećima ranije. Dok su hrvatski Srbi, ponavljam, u zadnjih 100 godina gotovo redovito dio svake hrvatske vlasti, osim za vrijeme Drugog svjetskog rata i vlasti NDH, te za vrijeme vlasti Franje Tuđmana prvih 10 godina. Hrvatska je danas samostalna država, članica Europske unije i NATO pakta, ali je impresivno do koje mjere je vidljiv utjecaj hrvatskih Srba, koji su dakako pupčanom vepcom vezani uz Beograd. Da nemamo nikakvih drugih dokaza, valja se sjetiti kako je Aleksandar Vučić u Zagrebu spomenuo da ga je Pupovac zvao da se konsultira s njim oko tada aktualnog zakona o hrvatskim braniteljima. U prijevodu, svi hrvatski zakoni prolaze najprije kroz sito interesa beogradske politike, a onda se tek daje zeleno svjetlo ili ne o tome kako glasati u Zagrebu. Koja druga država je kadra dopustiti ovakvu mogućnost i smatrati je posve normalnom? Andrej Plenković, koji je vatreni zagovornik ove koalicije, pravi se da ne vidi sve moguće aktualne provokacije i cijelu temu svodi na tobožni radikalni stav hrvatske desnice, koja tobože arhetipski ne podnosi hrvatske Srbe, no ovdje se uopće ne radi o tome. Ja sam posve siguran da bi svaki hrvatski domoljub volio vidjeti na vlasti rame uz rame sa bilo kojim Hrvatom jednog Predraga Mišića ili nekada Srećka Bijelića, dakle hrvatske Srbe koji istom strašću kao i Hrvati zagovaraju hrvatske nacionalne interese. Problem sa političkom organizacijom hrvatskog Srba leži i u problematičnoj činjenici da je SDSS iznikao zapravo iz četničkog SDSS-a, kojeg su osnovali eminentni četnički lideri poput Hadžića, a prvi mu je predsjednik bio
ratni čelnik Vukovarske bolnice Stanimirović u doba kad su je četnici okupirali. Zašto svi ovi detalji ne znači apsolutno ništa Andreju Plenkoviću, koji ističe da ako se njega pita i u buduće SDSS praktički mora biti dio vladajuće koalicije, posve je neshvatljivo. I za kraj, kad govorimo o hrvatskim Srbima, nikad ne govorimo o cjelini te manjine, uvijek govorimo, barem ja, o njihovim političkim predstavnicima, jer ovdje je o njima riječ. E sad, imamo čitav niz tema i čitav niz detalja na ovu temu o kojima je nužno progovoriti. Nužno je progovoriti zato jer postoje teme o kojima se šuti, teme o kojima se uopće ne razgovara, recimo jedna od njih je folk glazba. Hrvatska je porobljena srbijanskim cajkama koje ruše rekorde o popunjenosti hrvatskih dvorana, a ovdje osim časnih iznimaka nema jednog novinara koji je kadro o toj temi napisati barem ono što je davne 2012. napisao Aleksandar Tijanić, uzdanica svake srbijanske vlasti od Miloševića nadalje. Tijanić piše, citiram, mi Srbi lansirali smo na Hrvatsku bombu koja će eksplodirati kad tad i ne možete se spasiti. To je folk glazba. Ona je srpski najznačajniji proizvod i vi u Hrvatskoj morate učiniti sve da to ugušite. To je bio dio specijalnog rata kojim se nastojala otupiti javnost i pokriti medijski prostor okolnih zemalja. Turbo folk sa sobom nosi svašta, od mase pevaljki i sponzoruša do primitivnih likova i novinara koji su zagušili veliki dio medijskog prostora. Kod turbo folka je važno da tekstovi budu što gluplji, što jednostavniji, da ne treba puno razmišljati, ali da obavezno budu u relaciji muško-žensko i naravno da ima veze sa seksom, bilo direktno ili prikriveno. Ta je vrsta glazbe odavno izašla iz okvira kojeg smo zvali narodnjaci i postala je nekakva bolesna mješavina narodno, disco, dance, grčko, tursko, arapsko, ciganske muzike u onom najgorem smislu. Pjeva se stisnuta grla sa pola tona u falšu i sve je to jedna septička jama puna fekalija i ostalih otpadnih voda. Kraj citata. Dakle, ovo je o cajkama govorio Aleksandar Tijanić. Ne postoji ni jedan medij u Hrvatskoj koji je kadar prvo spomenuti ovu činjenicu, o čemu Tijanić govori, da je to najznačajniji srpski proizvod, da je dio specijalnog rata i da je bomba koja će eksplodirati i u Hrvatskoj je doista eksplodirala. Ivica, vidio sam da je Hrvatski tjednik o tome pisao, vidio sam da si analizirao cijelu tu situaciju, vidim da misliš da Hrvati ne idu na te koncerte, ali Prijovićka je do te razine srušila sve rekorde da je to zapravo nemoguće. Mi smo o tome pisali i u današnjem novom broju također se dotičemo te teme. Da, ja sam napisao da Hrvati ne idu, pri tom sam naravno nisam naivan nimalo. Mislio sam na političke Hrvate, jer po mom mišljenju svaki politički Hrvat jednostavno ne bih trebao ići na takve koncerte s obzirom na sve asocijacije koje budi, ne samo umjetničke, ta vrsta, kako su Austrijanci nazvali, muzike za idiote. I još uvijek mislim da politički samosvjesni Hrvati ne idu na koncerte takve glazbe zato što su svjesni subliminalne poruke i podloge koje ona u sebi nosi. Dakle, ona je prvenstveno kulturološki udar na vrijednosti hrvatskog društva, na hrvatsku glazbu, na hrvatski identitet. Drugo, politička poruka koja je implicitna, neće dakle nikada otvoreno reći, jest da smo svi isti, nitko nije kriv, dakle nije trebalo doći do 90-ih svega što se dogodilo i onda imate dakle takozvanu ravnotežu krivnje i zaborav svega što je za Hrvatsku, mislim, nedopustivo. I naravno, ja sam duboko svjestan da ima Hrvata koji odlaze, kad gledamo samo, dakle, kada abstrahiramo tu političku samosvijest Hrvata. Dakle, ima Hrvata koji odlaze radi zabave. Ne postoje
egzaktni podaci koliko je među posjetiteljima ljudi srpske nacionalnosti, koliko hrvatske. Tako da je pretenciozna je možda i moja tvrdnja da ne odlaze Hrvate, ali ko zna, možda nisu u većini. Ja kad sam vidio u garaži zagrebačke dvorane da tamo cupkaju neko srbijansko kolo, onda sam shvatio zapravo da to ne mogu raditi Hrvati, da su to vjerojatno ljudi koji su došli. U svakom slučaju, imate u Zagrebu i okolici, Republika Srpska nije daleko, znate, i drugi gradovi gdje žive i Srbi i Jugoslaveni, znatno ih je više nego 80 do 90 tisuća koliko je ljudi u pet navrata popunilo tu dvoranu. Dakle, ja nekako sam možda preoptimističan i pretenciozan kad kažem da Hrvati ne idu. Svjestan sam da ima Hrvata koji idu. A, dobro, samo da te pitam u vezi ove Tijaničeve teze. Je li to po tebi dio specijalnog rata? I je li to zapravo, kako on kaže, mi Srbi smo lansirali na Hrvatsku bombu? Je li, koliko je politike i gdje se ona može iščitati u cijeloj priči o folku, odnosno o glazbi za idiote, da citiramo Austrijance? Ja sam siguran da tu ima političke namjere u poplavi folk glazbe koja se šalje i lansira na Hrvatsku, pored komercijalne, naravno. Za koju su zainteresirani možda sami izvođači. Nedavno je, ne znam, već sam ih zaboravio kako se zove, jedna od tih njihovih pevaljki rekla da imaju veliku potporu beogradskih, odnosno srbijanske vlasti. A dakle, tu i ono u početku kad sam rekao, dakle, o porukama koje u sebi implicite nosi ta glazba, one su duboko političke. I ono što sam govorio, dakle, o ekvidistanci krivnje koju ona sugerira kroz tu zabavu, to je, u to sam duboko uvjeren, i to je dio njihove možda i memorandumske, ali u svakom slučaju politike specijalne agresije, odnosno invazije na Hrvatsku. Ali da bih vam to možda još bolje dočarao, potrebno je reći nešto što svi gube iz vida. Znate, nedavno je jedan šef HRT-ova jazz orkestra, mislim da se zove Hauser, je li brat poznatog violončelista, a i ovaj sam dirigent i glazbenik, dosta podrugljivo rekao, možda i s pravom, Rvati, dakle ne Hrvati, ko ste vi sad Rvati da posjećujete takve koncerte. I koliko god na prvi pogled on bio u pravu, toliko je ta teza pomalo i uvredljiva prema hrvatskom narodu, ali mislim da je nije rečena iz dobrih namjera, nego jednostavno iz činjenice da ne razumije. Nisu Hrvati, ako po tim misli ljude koji odlaze na te koncerte, ako po tim mislim hrvatsku braniteljsku populaciju i takozvani običan svijet, nisu oni krivi zbog poplave cajki. Nisu Hrvati ni ovi koji odlaze na takve koncerte, nisu oni doveli lepu Brenu i njezinu snajku ili u Zagreb i uopće pevaljke. Pa nije lepu Brenu, nisu hrvatski branitelji i takozvani običan svijet organizirao svečani prijem lepe Brene na hrvatskoj televiziji, nego su to učinili takozvani moderni Hrvati. Znate, oni koji sebe smatraju višim u odnosu na takve Hrvate. Nisu kazališne predstave Beogradskog teatra naručivali posjetitelji ovih koncerata, nego opet takozvani urbani moderni Hrvati, znate, i onda sada podvaljuju takozvanim običnim Hrvatima koje podrugljivo nazivaju Hrvatima da su oni krivi zbog uspjeha tih koncerata. Dakle, to je vrlo jedna perfidna pojava s kojom se manipulira, i zato sam i rekao zapravo da ne vjerujem da su to politički samosvjesni Hrvati koji odlaze na te certe. Dakle, oni koji su prostirali tepih Lepoj Breni i ostalima, znate, i tim pjevačima u Hrvatskoj, to nisu običan svijet. Prije 10-15 godina, sjetite se svi sljedeće činjenice, hrvatski branitelji su opkolili Zagrebačku arenu u namjeri da spriječe koncert Lepe Brene. Nitko ih tada nije podržao.
to su takozvani Hrvati s kojima se danas podrugujem. Da. Dakle, ako taj gospodin džez dirigent traži krivce, onda neka ih traži među onima koji su u institucijama Hrvatske države za koje je možda i on glasovao. Dakle, da. Ta vlast. Ok, doktore Hebrang, htio sam prije vaše komentara ove teme, htio sam vas pitati kad u uvodu govorimo o toj genezi suradnje predstavnika Hrvatske i Srba, bili ste u vladi dva mandata kad su predstavnici Hrvatske i Srba bili dio vladajuće koalicije. Da, govorite o 2003. godini, kada sam bio potpredsjednik vlade u Sanaderovoj vladi i kada smo bili prisiljeni ući u koaliciju. Znači prisiljeni? Sam, evo, sad ću to objasniti. Ali, nažalost, te godine mi smo već slavili 100-godišnjicu hrvatsko-srpskih koalicija. Jer one su počele još davne 1906. godine kao povijesna hrvatsko-srpska koalicija, pa se onda nastavljala i to vrlo snažno. Na izborima, recimo, 1913. dobiva hrvatsko-srpska koalicija najveći broj glasova, pobjeđuje na tim izborima. Onda se ta hrvatsko-srpski odnosi u tim koalicijama su Srbi uvijek, Hrvati svi išli iskreno u te koalicije da bi se zajedno sa Srbima obranili od Austro-Ugarske, od Talijanaša i tako dalje. A Srbi su uvijek išli sa glavnom idejom da zaskoče Hrvate i da u toj koaliciji oni počinju zapravo dominirati sa Hrvatskom i Hrvatima. I to Hrvati nikad nisu naučili. Mi smo s njima dva rata zajedno vodili. Prvi i drugi svjetski rat. Je li tako? Da. I u tim ratovima uvijek smo izlazili van kao politički poraženi, jer su nakon toga uvijek oni zaskočili Hrvatsku. I nametnuli rješenje. I nametnuli svoje rješenja. Sjetimo se i naivnih Hrvata Trumbića i Supila u Londonu 1917. Osnovali su Jugoslavenski odbor. Htjeli su razvodniti to srpsko i napraviti Jugoslavenski odbor. Srpska vlada s Pašićem je odmah podržala Jugoslavenski odbor. Ali da bude Jugoslavenski odbor sa Srbima na čelu. Dakle, u svim tim koalicijama Srbi su hvatili, kao i dan danas, svoju prednost da bi nadvisili u nečem barem Hrvate. Pa da ne spominjemo kraj Prvog svjetskog rata i osnivanje koalicije, odnosno države SHS, u prvom redu kraljevstva, pa onda iza toga kraljevine, pa iza toga stara Jugoslavija. A sjetimo se samo šestosjećanske diktature. Da li tu treba nešto reći? Dakle, nakon ubojstva u Radića i njegovih prijatelja u Beogradskoj skupštini, nakon tog ubojstva se uvodi ne kazna za Srbe koji su to organizirali, Puniša Račić, nego se uvodi kazna za Hrvate koji su žrtve i dolazi do šestosjećanske diktature. I opet tu srpski žandari kolju i mlate po Hrvatskoj i tako dalje. I Hrvati opet ne izlaze. Dobro, sad imamo državu. Ovo su neke situacije. To je velika razlika. To je tragedija. Tako je. I mi 2003. godine pobjedom nad SDP-om dobivamo mogućnost osnovati svoju vlast. Ja sam bio već izvan politike par godina, ali poziva me Sanader. Jer kaže, sad je vrijeme da napravimo pravu hrvatsku vlast nakon Tuđmana. I to je argument koji je mene odmah slomio. No, šta je bio prvi zadatak te vlade? Prvi zadatak je bio obnoviti pregovore sa Europskom unijom. Da samo podsjetim gledatelje, u to vrijeme je Amerika nametnula takozvani SECI plan, South Eastern Country Integration. To znači integraciju Hrvatske sa balkanskim zemljama na čelu sa Srbijom u financijskom, političkom, vanjsko-političkom, svakom drugom pogledu. Jedini način da se od toga cijepimo je bila Europska unija. I naravno, mi smo se priklonili Europskoj uniji i odmah zahtijevali obnovu pregovora. Na prvom sastanku Hane Svoboda, predstavnik Europske unije, je rekao glavni uvjet da obnovimo pregovore je da idete u koaliciju sa SDSS-om. Prvo smo bili konsternirani, onda sam ja skočio i rekao, pa mi smo se oslobodili od srpske okupacije tek nedavno i na te svježe rane, na tu svježu krv, vi sad hoćete naljevati alkohol. Shvatite da je to nemoguće. A on je meni ovako rekao, sada ste pred vratima i čekate. Šutite, strpite se i budite poslušni. Kad uđete unutra u EU, kad ćete sjediti za stolom s nama, onda lupite šakom po stolu.
E, to je razlika između one i ove koalicije. Sad sjedimo unutra za stolom, ali nismo lupili šakom. Onda nam je dao uvjet za obnovu pregovora koaliciju s Srbima. Sad im niko nije dao uvjet. Ovo je koalicija iz uverenja onih koje je hrvatski narod odabrao da ga vode. Da, vidjet ćemo koji su detalji i koji je ceh toga. Vaš komentar, Cajk je kao, kako kaže Tijaniš, dijela specijalnog rata, ili je to preuzetna teza? Mislim da je Tijanić više u pravu nego svi hrvatski komentatori. To je definitivno jedan od oblika SANU 1, a sada SANU 2. Dakle, prodreti u narodne slojeve sa jednom primitivnom glazbom, kako su dobro rekli za idiote, Austrijanci. Dakle, moraš osvojiti taj mladi svijet koji nema informaciju. I tu sad ja podržavam sve što je rekao gospodin Marijačić. Ja jedino mislim da i mladi hrvatski Hrvati ulaze u arenu slušati onu koja se oblačila u četničku odoru i nagovarala Srbe na agresiju protiv Hrvatske, jer oni nemaju drugu informaciju. Kad gledam... Hrvatska televizija bi morala imati informaciju kad ugošćuje Lepu Brenu, pa to je ovoga... Hrvatska televizija ima informaciju iz Beograda, tu ste u pravu. Da. I to je informacija koju provode u djelo, jer su oni genetski, politički i odgojem u tom sustavu hrvatsko-srpskih odnosa. Kad gledate mlade ljude kojih je bilo u toj areni, pa razgovarao sam sa nekim svojim studentima, oni idu slušati Lepu Brenu. Ja sam u šoku. Pa ih pitam, pa jel vi znate ko je ona? Pa dobro, pjeva. Pa jel vi znate šta je ona radila u doba srpske agresije? Pa ne znamo. Otkud bi znali? Tako je, da. Preko HTV-a, preko Jutarnjeg, preko Večernjeg, to neće čuti. Preko odgojnih programa, preko školskih programa, oni neće to čuti. Njima je izbrisan jedan dio povijesti, a to je onaj dio u kojem su Srbi napravili takvu krvavu agresiju na Hrvatsku. Da. I sadašnji cilj politike je da se to potpuno izbriše i da se potpuno izjednače agresori i žrtve, i posljedica toga su vam i puna arena. Da. Ivica, još jedan detalj kad smo kod glazbe. Nikada u komunizmu, ali baš nikada, koliko se ja sjećam, u sred Zagreba, i to isključivo za Božić i Uskrs, ovdje nisu dolazili romski glazbeni sastavi svirati ultimativne srpske narodne pjesme, i to naglašeno. Točno na mjestima gdje se najviše ljudi okuplja, gotovo izazivački, gotovo provokativno. Kako gledaš na to? Samo potvrđuje ono što smo rekli gospodin Hebrang i ja, dakle, da nije riječ o slučajnoj invaziji, dakle, nije tu uključen samo komercijalni efekt tih pjevača i njihovih menadžera, produkcijskih timova, nego jedna organizirana i unaprijed smišljena i stimulirana od strane srbijanske vlasti namjera da posredstvom takve glazbe zapravo razaraju hrvatski kulturološki identitet. Prema tome, ta vrsta glazbe, ti trubači koji dolaze za Božić i Novu godinu, dio je istoga srpskog sveta zapravo o kojemu mi pričamo. Meni je samo žao što dio hrvatske javnosti, dio hrvatske službene politike, dio hrvatskog naroda ne prepoznaje tu podlu politikansku ili političku namjeru. Dio se čak i dodvorava. Mi smo imali prošle godine ili pretprošle, nije važno, slučaj jednog hvaljenoga poduzetnika, mladoga, u Hrvatskoj, koji je organizirao svoju svadbu i praktički je doveo glazbenike, trubače iz Srbije da mu uveseljavaju svatove, ili Bajagu koji je pjevao u Kninu. Vjerujem da znate o komu je riječ, neću ga imenovati, ali dakle, ako se samosvijest hrvatskog naroda do te mjere žrtvuje radi nekakvog bratstva i jedinstva, radi stjecanja, oni misle, o civilizacijskog
digniteta, onda je to poražavajuće za Hrvatsku. Da. Znači, o toj glazbi ja mogu još možda samo Tihomire reći sljedeće. Mi živimo u duboko u 21. stoljeću, u ovo vrijeme liberalne demokracije, nisu popularne nikakve zabrane. Međutim, a svaka država koja drži do sebe, do svoga naroda, do svoje povijesti, do istine, do identiteta, do nekih bitnih činjenica, ona se mora odrediti prema toj vrsti agresije. U Hrvatskoj nikakav oblik otpora ne postoji. Postojao je samo jedan slučaj, i to u Puli, kad se tamošnji gradonačelnik, gospodin Zoričić, kad je odbio dati privolu za koncert narodnjaka u prostorijama ili dvorani kojih je grad Pula vlasnik. Dakle, on nije zabranio taj koncert, kao što su pisali neistinito mediji, nego je samo zabranio nastup u gradskim prostorima. Mislim da je to jedan od modela kako se boriti protiv toga, i da tako trebaju nastupiti i ostali gradovi. Jednostavno zaključiti da je ta glazba neprispodobiva hrvatskom kulturološkom identitetu, da ona nosi u sebi neprihvatljive političke poruke, napokon da je to vrsta glazbe s kojom je popraćena oružana agresija na Hrvatsku 90-ih, i da bi upravo na taj način zabrano nastupa u prostorima kojima su vlasnici gradovi ili Republika Hrvatska, trebalo poručiti i dati na neki način smjerokaz mlađim generacijama da razmisle zbog čega je ta glazba neprihvatljiva za Hrvatsku. Dobro, da li bi se trebala vlast barem očitovati nekim svojim mišljenjem? Oni u svemu daju svoje mišljenje, onome što ih zanima. Jedne jedine riječi niko ovom nije rekao, a to je fenomen koji svi vide i na kojim se svi zgražavaju. Nije li red da premijer, ministrica kulture kaže svoje mišljenje o tome? Posljedica toga što se oni nisu očitovali nikada je upravo poražavajuće što dio mladih hrli u dvorane na takve koncerte. Kada bi političari izrekli svoj stav i kada bi ti političari bili na neki način uzor mladima, onda bi utjecali na njihovo razmišljanje, taknuli bi ih da dobro razmisle da se treba čuvati tih glazbenih danajaca iz Beograda i kadarove nose. Da, hvala ti puno. Profesore, vidjeli ste u Centru glazbe, baš za Božić i baš za Uskrs, romske, ciganske glazbene sastave, dolaze na najfrekventnija mjesta, guraju se između ljudi, baš da ih se vidi, neću reći da provociraju, ali moglo bi se dogoditi da neko podigne glas ili kaže maknite se. Mislim, u najmanju ruku je neprimjereno. Agresija je jedan od prvih faktora s kojim Srbija nastoji ući u područje Hrvatske i u ratnim i u mirnodopskim vremenima. Jedna od tih agresija je guranje te romske glazbe u centar. Mi smo bili uvjereni zapadne kulture kakav je naš Zagreb, međutim sve manje smo centar zapadne kulture, a sve više postajemo centar istočne kulture. Podzemlje jugosrpsko koje dirigira sve u politici Hrvatskoj, dakle to su oni koji su ideološki odgojem, svjetonazorom uvijek bili bliski, barem jednako Beogradu koliko i Zagrebu, dobro proračunavaju za koji sloj društva treba ići kakvim metodama. Ove cajke i ova romska glazba koja ulazi sve češće i prigodice u zagrebačke centre
je namijenjena upravo mladoj publici. Mladu publiku koja je neobrazovana politički potpuno je vrlo lako na to pridobiti. Samo im dajte neki dobar ritam ili nekakvu melodioznost i njega će to povesti, njegove emocije proradi. Dakle, sve je to ciljano, sve je to programirano i sve će to progredirati kako hrvatska sadašnja vlast dozvoljava da se to događa. I ne očituje se. Ne očituje se iz tog razloga što se ne želi zamjeriti onom dijelu birača koji to vide. To je, nažalost, manji dio birača. Ali i njima se ne smije zamjeriti, pogotovo ne pred izbore. Dakle, to je čista kalkulantska politika u kojoj svoju korist, a to su izbori, stavlja se ispred interesa društva, države i cijele Hrvatske. Idemo sad na kratki blok reklama, onda ćemo se vratiti s drugim temama. Prva među njima će biti jedna vrlo zanimljiva odluka koja se tiče hrvatskih branitelja, ali i agresora na Hrvatsku. Reklame i evo nas natrag. Ko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38. 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija. Još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava. Iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Narudžba je na telefon 099 3996 011. Natrag. Prije teme koju sam najavio, sjetio sam se još jedne stvari o kojoj se ništa ne govori, uopće nije objašnjena i to je zapravo tragedija hrvatskih medija. Dakle, kad smo kod perverzije, htio sam spomenuti jednu relaciju o kojoj se može pročitati u medijima površno, ali se ništa nije detaliziralo. U Zagrebu su u zadnjih par godina postavljena čak 62 kamena spoticanja na najfrekventnijih 20 zagrebačkih lokacija. Kamene, dakle, koji su ugrađeni u gradske ulice u koje se spotaknete i onda pročitate ime žrtve ustaškog terora. Narativ postavljanja ovih kamena spoticanja zove se da se ne zaboravi. U naravi se radi o jednom malom kamenu 10 puta 10 cm sa ugraviranom mjedenom pločicom o imenu žrtve. Najprije priča je ukradena iz Njemačke, tamo su se te stvari radile, ali je došlo do otpora jer su organizacije kojih se to ticalo ustale, među njima nekoliko židovskih organizacija i prvaka, koji su rekli da je stvar u najmanju ruku neprikladna jer u prvom redu gazite po imenima tih žrtava, drugo ne znate ništa o toj žrtvi jer i piše samo ime i prezime, to nije plahta od dve stranice. I treće, opterećujete četvrtu i petu generaciju koja s tim zapravo nema ništa. Jedan dio segmenta bi trebalo u analizi posvetiti tome, a druga stvar koja mi pada na pamet. Zamislite da Zagreb prekrijemo sa kamenima spoticanja žrtava komunističkog terora. Po Zagrebu ne bi mogli zapravo ni hodati. Ivica, Hrvatski tjednik je pisao o tome nešto. Dakle, pisali smo
i pisat ćemo i u buduće. To je jedna od manifestacija politike srpskog sveta. Jedna vrlo podla i gruba Pupovčeva provokacija u Hrvatskoj. Dakle, to su kamenovi spoticanja postavljeni, kako oni kažu, čast žrtava NDH režima. Kad se analizira 20-ak postavljenih kockica s imenima, onda se zapravo shvati da su sve to bili, od njih 20 mislim da smo ustanovili da je čak 19 bilo komunističkih aktivista, jugoslavenskih agenata, atentatora, dakle terorista, protiv tadašnje države i vlasti. Drugim riječima, poručuje se da hrvatski narod nije imao pravo na hrvatsku državu. I sljedeće, ima slučajeva gdje sami dokazuju da su u raskoraku s nekim drugim svojim tvrdnjama. Jedna od tih kocki je postavljena u čast Miroslava Juna. Za njega se kaže da je odveden i pogubljen Jadovnome. Ali ako pogledate jasenovački popis žrtava, on je tamo naveden kao žrtva ubijena od ustaša. Kad biste vi danas rekli Pupovcu i ostalim apologetima jasenovačkog mita da je njihov popis lažan, oni bi vam oči iskopali. Sad, kako će oni objasniti da je Miroslav Jun dva puta zapravo pogubljen? Je samo jedna situacija koja ilustrira ne samo šlampavost, nego i prljave namjere. Imate sljedeći slučaj Dušana Zelenbabe, mislim da je njemu kockica postavljena ispred hotela Esplanade. Ili koliko se sjećam u Boškovićevoj ulici, ne znam točno. Nije ni važno, ali je važno da je on bio čovjek koji je pucao na vojnu patrolu u Zagrebu. Dakle, bio je praktički terorist. NDH je bila država, sviđalo se to nekome ili ne, imala je svoje institucije, svoje organe reda i Dušan Zelenbaba je pucao na njih. Dakle, bio je atentator i oni sad takvom čovjeku postavljaju kockicu, mjedenu kockicu sa njegovim imenom, kamen, takozvani kamen spoticanja. E sad, zamislite da hrvatska vlast, što bi bilo puno više moralne podloge, odluči da će postaviti kamenove spoticanja za 5001 žrtvu odvedenu iz zagrebačkih bolnica 1945. i bačene u više od 120 jama, dakle, za koje se mnoge ne zna identitet, ali za koje se mnoge i zna. Na što bi sličio taj grad, taj Zagreb? Kad bi svaka vlast, svaki režim postavljao, onda bi to bilo groteskno. Dakle, kad imate samo ove elemente u vidu, onda shvatite koliko je to jedna prljava politička provokacija SDSS-a i njegova čelnika Milorada Pupovca. Doktore Hebrang, kako vi gledate na ovu provokaciju? Nema, ovo čemu Marjartić govori, to je točno taj popis o kojem se govori. Nema jedne žrtve komunizma, nema jednog od 660 svećenika tu. Dakle, nema nikoga izvan jednog jedinog političkog kruga. Pa nema ni jedne žrtve iz nedavne
fašističke srpske agresije na Hrvatsku. 7263 civila ubijena, evidentirana, identificirana, gdje ima bilo ko od njih svoj kamen. Dakle, nedvojbeno se radi o jednoj provokativnoj, iz podzemlja proizašloj akciji, ali ja tu gledam malo i drugu dimenziju. Ja mislim da je taj potez koji je prije svega neetičan prema tim žrtvama, gaziti po imenima tih žrtava, bez obzira jesu li ili nisu na ovoj ili na onoj strani, je apsolutno neetično. Međutim, ja mislim da je takav nisko isplanirani po moralnim kriterijima program zapravo posljedica njihovog straha. Straha jer su vidjeli da se istina o NDH i o zločinima u Jasenovcu polako počinje odmatati. Vi danas imate čitav niz povjesničara koji dokazuju da pojedinci sa popisa jasenovačkih žrtava su umrli na sasvim drugim krajevima Hrvatske, tadašnje Jugoslavije ili svijeta. Oni se boje toga, oni se boje otkopavanja, a sve je bliže trenutak kad će se to mora dogoditi. Mislim da je ovo samo jedan od znakova njihove slabosti, njihovog straha od tog što će se dogoditi, pa su zato išli tako nisko, ja bih rekao nepromišljeno, jer ovo je apsolutno nepromišljeni potez. Da, sad je pak stigla vijest da je hrvatska vlada oprostila sudske troškove parničnih postupaka koje se odnose na tužbe i presude vezane uz Domovinski rat. Interesantno, prvi koji je pozdravio tu Plenkovićevu odluku je bio Savo Štrbac. O naravi se radi o nenaplaćenim tražbinama troškova parničnog postupka dosuđenih Hrvatskoj državi nakon 31. srpnja 2003. u postupcima koji se odnose na Domovinski rat. Postupcima pokrenutim na temelju zakona o odgovornosti za štetu nastalu uslijed terorističkih akata. Da ne duljim, zakon o parničnom postupku propisuje da je stranka koja izgubi spor dužna protivnoj strani nadoknaditi prouzročene parnične troškovi, sad se ti troškovi opraštaju. Međutim, oko toga se razvila cijela jedna rasprava sa žestokim, nesvakidašnjim napadima na neke hrvatske branitelje koje je neki dan izveo Jutarnji list. Iz režije mi javljaju da imamo na telefonskoj liniji odvjetnika gospodina Željka Olujića. Poštovanje, čujemo se. Je, čujemo se, dobar vam dan. Da, evo, htio sam vas zamoliti za stručno stajalište, kasnije će moji gosti komentirati, stručno stajalište, o čemu se zapravo ovdje radi? Ma gledajte, prije svega, krajem prošle godine, krajem prosinca, koalicijska vlada, znači vlada HDZ-a i Srpske demokratske stranke, donosi uredbu, odnosno prijedlog odluke o otpisu tražbine Srbima koji su izgubili spor sa državom. Dakle, radi se o tome da su pojedinci tužili Hrvatsku državu, izgubili su te parnice i naravno da su morali platiti i parnične troškove. Međutim, država im to oprašta. Ali u toj istoj odluci pod točkom 3 uvlače jedan prijedlog da se otpisuju nenaplaćene tražbine temeljem pravomoćnih presuda u regresnim parnicama koje se odnose na Domovinski rat. Drugim riječima, naši ljudi koji su branili Hrvatsku državu, koji su obranili Gospić, koji su obranili Vukovar, koji su obranili sve naše gradove i naravno pri tome su zašli možda i u kriminogenu zonu i suđeni su manje više po zapovjednoj odgovornosti i osuđeni na kazne zatvora. I šta se sad dešava? Oni su odslužili te kazne, ali država je ustala parnicama, regresnim parnicama protiv njih. Nije im bilo dovoljno što su oni u kazamatima, u zatvorima proboravili niz godina za Hrvatsku državu, nego ih sad terete i za štetu koja je isplaćena ljudima koji su bili oštećeni radom Hrvatske vojske, kako oni kažu. To je jedan cinizam i to je jedna politička odluka, a ona nema čak ni uporišta ne samo u moralnom smislu, nego niti u zakonskom smislu, jer recimo komparativno kad se gleda, u Francuskoj vam recimo kazne ne postoji regres pripadnika legije stranaca
ili pripadnika oružanih snaga Francuske, da se država može regresirati za štetu koja je pričinjena od strane pojedinih ljudi u pripadnika u oružanim snagama. Ovdje se čini jedan izuzetak i onda naravno da država je išla sa tim regresnim zahtjevima, što je nepravedno i nije učinila ono što je trebalo još pred 10-15 godina, ukinut tu odredbu da imaju pravo regresa. Što znači? Ali s druge strane, pazite, Srbi koji su pokretali parnice tužeći državu, izgubili su parnicu. Dakle, nisu imali pravne osnove da potražuju štetu koju traže, jel? I sudovi im nisu dali nisu im udovoljili njihovom zahtjevu. Oni imaju pravo ne samo da ne plate parnične troškove državi, već ukoliko su dio novca i dobili, odnosno isplatili državu, sad će im Hrvatska država to vratiti. To je politička odluka gdje vi zapravo činite razliku između pojedinih građana hrvatske nacionalnosti i srpske. Drugim riječima, ljudi srpske nacionalnosti imaju pravo i ne trebaju plaćati parnične troškove, a ljudi koji su neuspješno tužili recimo za naknadu štete državu protiv recimo za pucanje nasipa, za nezakoniti rad tijela državne uprave, izgubili su tu parnicu, oni moraju platiti parnične troškove zato jer su Hrvati. To je strašno. Da, htio sam zamoliti prvo da objasnite tu regresnu obvezu koju imaju osuđeni. I drugo, vidio sam Jutarnji list je žestoko napao vladu jer da ta odluka se tiče, kako oni kažu, eminentnih ratnih zločinaca, pa se nabraja Norac, Hrastov i tako dalje. Dakle, imam dojam da 5 ili 6 osuđenika s hrvatske strane su tu stavljeni kao neka vrsta libija da bi, meni se čini, negde preko 1000 srpskih zahtjeva ili ovoga Srba zapravo bilo ovdje namireno, pa čak regresno i povraćeno. Ali najprije regres, objasnite ljudima što su ti ljudi koji su osuđeni, ja mislim na Norca i Hrastova, morali još i platiti. Ma, gledajte, i Norac, i Hrastov, i Orešković, i niz drugih ljudi koji su osuđeni za određena kaznena djela koja su učinjena u Domovinskom ratu i oni su odsjedili, izdržali svoje kazne zatvora, država po zakonu mora platiti štetu koju je netko trpio uslijed djelovanja hrvatskih oružanih snaga. Dakle, ne niti Norca, niti Hrastova, niti Oreškovića, niti drugi, nego za štetu koju su oni trpili. Država to mora platiti, jel? I država je to platila. E sad, je država nakon što su određeni subjekti, dakle, ovo što smo rekli, i general Norac, i Tihomir Orešković, i Hrastov, i ostali osuđeni, oni su od njih tražili regresno iznos koji je plaćen za štetu koju su ti ljudi trpili. Sad se taj iznos potražuje od tih osoba. To je strašno, to je nedopustivo, jer ono što su oni radili su ne u svoje ime, nego ime hrvatskih oružanih snaga i hrvatske države u kojoj su bili vojnici, za Boga, ne? Dakle, država se sad naplaćuje od osuđenih, presuđenih i pravomoćno odležanih kazni Hrvata za novce koje je država isplatila Srbima. Tako je, su... tako je. E sad im se to oprašta ovom uredbom od 28. prosinca 2023. Jel? Prema tome, to je ugurano pod točkom 3 tog prijedloga. Očito je da je koalicijska vlada, dakle HDZ-a i SDSS-a, na prijedlog po svojoj prilici Pupovca i ostalih ljudi koji dominiraju tom strankom, uspjeli su uvjeriti vladu Republike Hrvatske da se oproste dugovi koje imaju ljudi srpske nacionalnosti prema Hrvatskoj. Dakle, nije čudo da je Savo Štrbac bio prvi koji se razduševio tom odlukom. Pa ne samo da je bio prvi, ja vjerujem da su ne samo on,
već i niz drugih ljudi su upravo sugerirali da se donese takva odluka od strane hrvatske vlade. E sad, kad se donijela politička odluka od strane hrvatske vlade da oni nisu dužni platiti parnične troškove, onda je ugurano, da tako kažem, na sporedna vrata i to da i ljudi koji su osuđeni za ratne zločine, a bili su pripadnici hrvatskih oružanih snaga, ne može se od njih regresno više zahtijevati naknada štete. Dakle, to je učinjeno kao da je manje zlo, jel? Da, da. Ali je prvenstveno se htjelo preferirati i učiniti sve da Srbi ne plate parnične troškove koje su dužni platiti da. Državi. Gospodine Oliću, hvala vam lijepo na uključenju emisije. Molim lijepo. Gospodine Marijačiću, kako vi gledate na ovu situaciju koja je potpuno neobjašnjena široj hrvatskoj javnosti i koja je po meni zapravo perverzna? U najboljem slučaju izjednačava agresora i žrtvu. Dakle, to je posljedica djelovanja hrvatsko-četničke koalicije na vlasti. Dakle, dogovora između predsjednika vlade Andreja Plenkovića i njegovog prvog koalicijskog partnera Milorada Pupovca. Potvrđuje ova odluka zaključak koji sam iznio i u vašoj emisiji i u nekim drugim prije nekoliko godina. Za srpsku agresiju i njezine okrutne posljedice koje je proživjela Hrvatska, ljudske, gospodarske i svake druge, Hrvatska plaća sve troškove. Srbija ne plaća ni jedan trošak. Preostaje još zaključiti da će Hrvatska izgleda platiti i metke s kojima je Srbija ubijala hrvatske građane. To smo već platili. To smo već platili. Hrvatska je davala najviše novca za JNA. Da, to smo već davno platili, ali to nije dovoljno. Plaćamo i platit ćemo i izgleda i ispaljene metke. Doba. I za ispaljene metke kojima smo ubijeni. Dakle, samo kratko navesti šta je sve Hrvatska, kakve sve koncesije i povlastice je dala agresorskim Srbima od 2000. pa na ovamo. Dakle, ona je priznala godine ratovanja protiv Hrvatske njima u radni staž. Savo Štrbac, kojeg ste spomenuli, on se hvalio na Beogradskoj televiziji, da za godine koje je i u Hrvatskoj proveo kao čelnik ratnog štaba općine Benkovac, u trenucima kad su počinjeni masakri u Škabrnji i Nadinu, i za ostale godine dok je radio u Hrvatskoj, prima veći dio mirovine nego za sve ono što je radio u Srbiji. Hrvatska je nadalje vratila tim oficirima agresorske vojske i ostalima koji su pomagali toj vojsci stanove kojih nisu bili vlasnici. Sagradila im je kuće. Po zakonu o civilnim žrtvama rata sad od prije nekoliko godina dala im je mogućnost da nasjednu na hrvatski proračun i naplaćuju svoje ozljede, pa čak i da lažiraju, jer Hrvatska nema registar agresora, da lažiraju svoj status i da steknu trajna primanja. Dakle, Hrvatska je obnovila sve kuće i one koje su stradale Hrvatima, koje su porušene Hrvatima i one koje su porušene Srbima. Sve to je posljedica jedne nakaradne kaznene politike koja odražava potpunu inverziju povijesti, a koja se događa nakon 2000. godine i koja sada zahtjeva jednu duboku analizu i koja rezultira jednim odražavajućim zaključkom, a koji sam rekao na početku.
Iako je žrtva agresije, Hrvatska plaća sve troškove i za sebe, i za agresore. Srbija ne plaća ni jedan trošak. Dakle, i sad da se kratko vratim, da ne uzurpiram previše vremena, na ovu temu koju ste postavili, dakle, posljednja odluka hrvatske vlade. Ona je, dakle, dogovor koalicijskih partnera Plenkovića i Pupovca. S ovom odlukom Plenković je pokazao zapravo svoj kukavičluk. Nije imao hrabrosti svih ovih godina izići u susret osuđenim hrvatskim ratnim zapovjednicima i amnestirati ih barem za tu novčanu odštetu koju su sudovi tražili od njih, a koja je enormna, milijunska. Nego je sada dočekao Pupovčev zahtjev, koje on uglavnom ili gotovo nikada ne odbija, i ugurao odluku u sramotnu odluku da se građanima srpske nacionalnosti koji su izgubili sporove protiv Hrvatske otpišu tražbine. A što je bila glavna intencija ovoga vladina prijedloga. Hrvatski ratni zapovjednici koji će ovo sada dobro doći jer su živjeli u blokadi i bili bi u blokadi do kraja života. Jer nitko nema toliki novac da bi refundirao troškove koje država isplatila oštećenim građanima srpske nacionalnosti. Recimo, i to radi se o 10 milijuna kuna u pojedinačnim slučajevima. Ja mislim da je u slučaju Hrastova bilo u početku barem 13 milijuna. Pa slušajte, Hrvatski tjednik je prije nekoliko godina, to su 5-6 milijuna samo za građane koji su dobili sporove, odnosno za osuđene hrvatske ratne zapovjednike u slučaju Lora. Pa nisam vidio nigdje, mi smo tada jedini zbirni neki podatak objavili i on je već tada, a to je bilo prije 10 godina, zastrašujući, a poslije toga su osuđeni i Merčep i ostali, dakle, to je nevjerojatno. Dakle, što se mene tiče, ti hrvatski zapovjednici nikad nisu ni trebali biti osuđeni. Ovi mainstream mediji o kojima sada pričate, koji izvještavaju, koji vrište da se oprašta dug ratnim zločincima, kako oni navode, to je jasno zašto oni tako pišu. To su ljudi koji su izgubili rat 1995. Njihova JNA je izgubila, oni su navijali za JNA i oni koriste svaki oblik da se obračunavaju s hrvatskom vojskom, s hrvatskim ratnim zapovjednicima i s hrvatskom državom kao takvom. Tako da ne trebaju iznenađivati takvi naslovi. Ali hrvatski ratni zapovjednici nisu zaslužili niti da budu osuđeni, a kamoli da država traži od njih naplatu onoga što je isplatila hrvatskim ratnim žrtvama. Da. Žrtvama srpske nacionalnosti. Jer treba imati u vidu jednu činjenicu koja je zapravo krucijalna. Nije bilo generala Norca, Gospić bi pao. I to je nedvojbena činjenica. Sviđalo se to nekome ili ne. Dakle, general Norac, Tihomir Orešković sa skupinom, malobrojnom skupinom svojih branitelja, oni su spasili ne samo grad Gospić, nego i cijelu Hrvatsku. Jer da je pao Gospić, agresorska vojska bi preko Velebnog došla do zamišljene zadnje točke na moru Karlobag. Znači, dakle, i pitanje šta bi bilo i kad bi. Dakle, da nije bilo Merčepa, da nije bilo Hrastova, pao bi Karlovac, svi bi ti hrvatski gradovi doživjeli sudbinu Vukovara, možda i goru. Da nije bilo Merčepa, pitanje je koliko bi se uspio održati Vukovar, jer on je organizirao, dakle, obranu. Pa ako su ti ljudi i počinili neko kazneno djelo,
onda su barem toliko zaslužili zbog te krucijalne koristi za Hrvatsku, za hrvatsku povijest, da im država ne naplaćuje troškove postupka kojeg su izgubili. Dakle, Hrvatska, to je jedna žalosna, porazna priča o odnosu Hrvatske države prema vlastitim ratnim zapovjednicima, tako, prema svojim pobjednicima. Da, doktore Hebrang, kako vi gledate za ovo? Čuli smo sad Željka Olića koji tvrdi da čak u Francuskoj Francuska država ne naplaćuje ni legiji stranaca ovakve stvari. Evo, čuli smo briljantnu pravnu interpretaciju i političku interpretaciju od gospode Olovića i Marjačića. Ja bih samo tu na to dodao, upravo taj zakon pokazuje koliko je za Hrvatsku i Hrvate pogubna svaka koalicija sa Srbima. I svake koalicije sa Srbima Hrvatska gubi korak po korak. Jer mijenja karakter Hrvatske države u supstancijalnom smislu. Tako je. I šta je u principu u svakoj koaliciji Srba dominantno? Na bilo koji način Hrvatsku uključiti u srpski svet, osvojiti ju. Pa šta je bio Domovinski rat? Drugo nego borba za okupaciju teritorija Republike Hrvatske. Na čijem teritoriju su se borili ovi koji su u ovom zakonu svi spomenuti? Dakle, ovi koji su branili Hrvatsku i ovi koji su ili naoružavani iz Srbije ili dobivali vojnike iz Srbije su sad objedinjeni u isti zakon. Pa u istu rečenicu ne može ići ima jednog Norca, jednog Oroškovića, jednog Hrastova sa ovim agresorima. To su dva različita pojma. I u ovoj koaliciji su uspjeli izjednačiti krivice jednih i drugih. To je najdalji domet onoga što ima zadatak Milorad Pupovac da sad napravi, a to znači da skine svaku odgovornost sa pokušaja osvajanja Hrvatske države, jer to nije ništa drugo bilo nego osvajanje Hrvatske države. Zašto je to moguće u ovom momentu? Zato jer je hrvatski narod zadojen, izbrisan sa svih emocija, izbrisan sa svih događaja koji su bili prije toga preko obrazovnih, kulturnih, medijskih programa, izabrao ljude koji uopće nisu bili u ratu. Mada je bio Plenković u ratu, mada je bio predsjednik Sabora u ratu, da je bio bilo ko od njih u ratu, predsjednik države da je bio u ratu, ovakav zakon ne bi bio moguć. Jer mi koji smo bili u ratu, koji smo bili špricani sa krvlju hrvatskih branitelja, mi nikad ne bi dozvolili da ovakav zakon u kojem su jedni i drugi izjednačeni ide. Dakle, svrha zakona je bila izjednačiti jedne i druge. Naravno, bila je i materijalna, jer u srpskoj agresivnoj politici je materijalno uvijek dominantno, materijalno obeštećenje tih agresora, a onda su ovih par branitelja ubacili unutra tek toliko da se to malo razvodni. Ma to ne može biti u jednom zakonu. Pa jeste vi mogli zamisliti nakon Drugog svjetskog rata da se u jednom zakonu tretiraju nacisti i fašisti istodobno sa anti-hitlerovskom koalicijom? U bilo kojem zakonu. To je nezamislivo. To je pitanje etike, morala, da ne kažem nacionalne svijesti. U ovoj vladi se može sve očekivati. I ja sam zapravo dosta sretan da je samo na tom završilo. Ja sam očekivao da će ova vlada donijeti zakon koju mi Srbiji isplaćujemo ratnu štetu. Dobro, ne pretjerujemo sa cinizmom, dosta je cinizma i sarkazma i u ovim odlukama. Idemo sad na još jedan blok reklama, a onda se vraćamo jednoj temi, jednoj vrlo zanimljivoj knjizi koja je osvanula u Zagrebu relativno nedavno. Reklame i evo nas natrag. U prodaji je najnovija knjiga Tihomira Dujmovića Hrvatske povijesne istine nastala po emisijama emitiranim na Z1 televiziji. Nepoznati detalji o rimskim sporazumima, istina o Vladi Ranogajcu koji je 45. osobno potpisao 748 smrtnih presuda da bi i danas jedna zagrebačka ulica nosila njegovo ime. Zatim nikad objavljene tajne o puču Vokić-Lorković, analiza laži o sudbini kozaračke djece kao i broju žrtava Jasenovca. Istina o 8. svibnja, kada je ubijeno 11.000 Zagrepčana, a 26.000 ih je uhićeno. Detaljan prikaz srpskog genocida nad Hrvatima, te britanske prevare na Blajburgu. Kao i otkriće FBI-a da je Beograd u Ameriku slao lažnog Nikolu Teslu da daje medijima izjave u korist četničkog pokreta. Samo su neke od tema ove knjige.
sadržaj kakav u Hrvatskoj do sada nikad nije objavljen. Knjigu možete naručiti na broj 099-3996-011, a cijena je 25 eura s plaćenom poštarinom. Električne grijalice Centra od prirodnog kamena i mramora. Štede više od 50% energije na grijanju i vašem budžetu. Uz brzu instalaciju, nema troškova održavanja ni isušivanja zraka. Modernog dizajna uklapaju se u svaki prostor. Iskoristite posebnu ponudu. Cesarec Tehnopromet, kvaliteta na temelju 30-godišnjeg iskustva. Za više informacija nazovite 091-232-4949. Evo nas natrag. Dakle, u Zagrebu je nedavno izdana knjiga pod naslovom Krajina, autora Koste Nikolića u izdanju izdavačke kuće Fraktura, u kojoj se u komentaru, evo to je ta knjiga, u kojoj se u komentarima ističe da knjiga Krajina od 1991. do 1995. citiram, donosi hrvatskoj javnosti novi i drugačiji pristup događajima na početku 90-ih. Dakle, ni reći o agresiji. Dapače, kaže se i ovo, citiram. Narav pobune srpskih nacionalista u Hrvatskoj koji su osnovali i neko vrijeme održavali zasebnu političku tvorevinu, dakle, to nije okupirani teritorij, to je sad zasebna politička tvorevina, kao i narav novog poretka u samostalnoj hrvatskoj državi, obje su suprotstavljene strane primorale na isključivost ideologija obaju režima, bila je slična i težila je etnički homogenom prostoru. E sad vidite, ova knjiga je izdana uz pomoć SNV-a i kako piše, molit ću režiju da pokaže i tu stranicu knjige, na zadnjim stranama, uz pomoć vladinog ureda za nevladine udruge, u izdanju knjižare Fraktura, koji je inače omiljena knjižara ovog Ministarstva kulture, gledali se financijska ispomoć. Dakle, koalicija SDSS-a i Plenkovićevog HDZ-a nas je dovela do toga da se uz pomoć vašeg novca, poštovani gledatelji, izdaju knjige koje tvrde da je ideologija Tuđmanove vlasti i Martićeve vlasti bila slična. Vidite, ovdje vam piše Ured za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske je financijski pomogao knjigu koja tvrdi da je ideologija Tuđmanove vlasti i Martićeve vlasti bila slična. Dakle, da prevedem. Plenkovićeva vlast je bila kadra uhititi čelnika doista mitske 4. gardijske brigade Skeju prošle godine u Kninu. Bila je kadra uhititi dva mladića zbog uslika za dom spremni u Vukovaru kod obljetnice vukovarske tragedije. Osuđeni su na po 5 dana zatvora. Ali nije bila kadra reći barem to da se državnim novcem ne mogu izdavati ovakvi filočetnički pamfleti. Doktore Hebrang, može li se nakon izdanja ovakve knjige sa državnim novcem govoriti da je HDZ, odnosno da je današnji Plenkovićev HDZ nasljednik Tuđmanovog HDZ-a? Može li se zamisliti da bi bilo tko u doba Tuđmanove vlasti novcem poreznih obveznika tiskao ovakvu knjigu? Ne da se ne može zamisliti, nego bi taj letio iz Tuđmanove vlade. Sa ovim potezom, sa financiranjem ove ovakve knjige, ja sam ju prolistao i znam o čemu se radi, ova koalicija je dosegnula dno. Ne znam da li se može ići ispod toga. Dakle, knjiga je objavljena na srpskom jeziku, financirana od Hrvatske države. A bila bi valjda i na ćirilici, ali znaju da 99% u Hrvatskoj ljudi ne znaju ćirilicu, pa ne bi bila kupovana. U toj knjizi je dakle pokušano ono što je nemoguće, izjednačiti agresora i žrtvu i prebaciti odgovornost na nekakve posticatelje nekakvih nacionalizama i nekakvih negativnih emocija. Ovdje se tvrdi da Krajina nije posljedica srpske agresije koja je htjela ocijepiti jedan dio Hrvatske od linije Karlovac-Virovitica-Karlobag, nego se ovdje tvrdi da je Krajina nastala pa malo, gotovo na nesporazumu. Na nesporazumu između jednog i drugog nacionalizma. A onda su strasti preuzele, krenule dalje. Metodološki je knjiga običan pamflet. Tu se nabraja unutra stotine i stotine dokumenata. Citiraju se govori, ali se ne objavljuju ti dokumenti. Dakle, iz svakog dokumenta vi možete izvući što god hoćete i na svoju stranu okrenuti. Citiraju se razne izjave, ali uvijek u tom stilu da se pokaže
Ne, nismo mi Srbi ušli u Hrvatsku da ju osvojimo, nego su to nesporazumi na tim stoljećima podijeljenim prostorima, pa se sad treba nekako to opravdati. Takva knjiga izrazito negativno će utjecati na naše mlade ljude. Sva sreća da ju neće niko čitati, jer će ipak istina u knjizi izbiti na površinu. Ali isto tako ta knjiga dokazuje da je ova koalicija izvršila sve zadatke koje je imala. Potpuno je neutralizirala srpsku agresiju, potpuno je ostvarila Pupovčeve želje i zadatke da destabilizira hrvatsko društvo, jer ova knjiga je izrazita destabilizacija. Ne čudim se, jer ovo Ministarstvo kulture, koje je recimo htjelo na briljantne stručne i znanstvene analize pokojnog generala Praljka nabiti poreze, financira i potiče ovakvu literaturu, a mi koji pišemo argumentiranu istinu koju smo doživjeli u srpskoj agresiji, nema šanse da dobijemo jednu lipu za materijalne troškove. Ne samo to, pazite, ovdje se eksplicitno navodi da je vladin ured za manjine i ljudska prava potpomogao. Dakle, to je vladin ured, to je dio vlade. Dakle, to je dio vlade. To je dio vlade. To je isto kao da je Plenković platio iz vladinog džepa, jer to je pod ingerencijom njegovom. Mislim da nakon ovoga se ne može dublje potonuti, ali isto tako mislim da treba o toj knjizi otvoriti javnu raspravu. Naravno da ona neće doći i preći granicu cenzure na HRT-u, na Jutarnjem, Večernjem i tako dalje, ali zato treba na neovisnim televizijama i neovisnim medijima tu knjigu metnuti u prvi plan. To je jedini način da se ovoj hrvatsko-srpskoj koaliciji na neki način stane na kraj. To je koalicija koja je protuprirodni blud u politici. I dokaz je ova knjiga najbolji. Ivica, kako ti tumače činjenicu da se oni čak hvale u sadržaju knjige, evo to je ta knjiga, da se čak hvale s tim da je vladin ured, dakle njihov trijumf i njihova pobjeda i figurativno govoreći okupacija je potpuna kad u ovakvoj jednoj knjizi, dakle ne izdate ispod police, nego napišete unutra, vladin ured je pomogao financijski ovu knjigu. Dakle, u Hrvatskoj kulminira politika, provedba politike takozvanog srpskog sveta. Provode je Milorad Pupovac, čelnik SNB-a, uz odobrenje i prihvaćanje predsjednika vlade i predsjednika HDZ-a Andreja Plenkovića, koji je prvi odgovoran za takvu politiku. Politika srpskog sveta kulminira kroz četiri manifestacijska oblika trenutačno u Hrvatskoj. Neke smo spomenuli tijekom današnje emisije. Prvi je kamen spoticanja, drugi invazija srbijanske folk glazbe u Hrvatsku, pokoravanje Hrvatske njome. Treća je izgradnja 40-ak srpskih kulturnih centara u Hrvatskoj, što je Pupovac najavio nedavno u Rijeci, čime on zapravo, ću malo grub, zapišava srpski teritorij u Hrvatskoj, znate, je li? Htjeli to ljudi priznati ili ne, ali to je tako. I četvrta je infiltracija u hrvatski obrazovni sustav, filmska industrija, nakladnička djelatnost kroz udžbenike i kroz ovakvu literaturu o kojoj, odnosno knjigu o kojoj pričamo. Srpsko narodno vijeće, na čelu kojega je Pupovac, dobiva novac, odlučuje o tome koliko će dobiti, kontrolira potrošnju tog novca i na kraju daje izvješće o toj potrošnji. Dakle, to je višestruki sukob interesa, gledajući samo na toj formalnoj pravnoj razini. I ima još nešto jako važno naglasiti, znate. Ljudi misle da je Srpsko narodno vijeće neka državna institucija. To je privatna institucija, to je udruga kao i sve ove nevladine parazitske udruge koje
troše državni novac i parazitiraju na politici klevetanja Republike Hrvatske i mržnje, i vlastite mržnje prema Hrvatskoj. Dakle, ljudi misle da je to državna institucija. To je udruga Milorada Pupovca i njegovih istomišljenika. I oni ubiru nevjerojatne količine novca svake godine iz državnog proračuna, ali i iz inozemnih izvora za provedbu politike srpskog sveta. Vi sad govorite o ovoj knjizi i njezinim nebulozama, ali vi imate srpski tjednik Novosti u kojima se ime Krajina također navodi bez ikakvih navodnika. Onaj ko čita redovito taj portal ili te novine, onda će to vrlo brzo shvatiti. Dakle, oni navode i veličaju simbole koje je povijest pregazila 1990. Dakle, jugoslavenske simbole ili 1995. velikosrpske. I kad gledate nedavno na domjenku Srpskog narodnog vijeća nastup Milorada Pupovca i smijeh Andreja Plenkovića, onda shvatite zapravo da je to jedna pogubna simbioza za Hrvatsku, gdje je Milorad Pupovac sa dramatskim stankama u svome nastupu stalno dramatizira položaj srpske nacionalne manjine i neriješenost tobože srpskog pitanja u Hrvatskoj. I svaki put kad on zastane, nešto slično kao i Račan svojedobno, onda vi ne znate hoće li Pupovac zaplakati, hoće li povratiti ili hoće li se useknuti. To je tragikomično zapravo, dakle. I on je čovjek koji spaja dvije svoje dimenzije. Jedna je materialistička, druga politička. Dakle, on će, ako HDZ izgubi vlast, on će vrlo rado koalirati i sa lijevom nekom vlasti, recimo da to bude SDP ili Možemo ili ne znam tko već treći, samo da dođe do novca. Prije 10-15 godina osnovana je bila Tesla banka, takozvana Srpska banka u Hrvatskoj. Bilo je predviđeno da u tu banku ulažu novac hrvatski i srpski gospodarstvenici, dakle kompanije Srbije i Hrvatske, i uložile su u početku. Tu je za vrlo brzo propala je banka za nekih godinu dana i to je stavljeno u ladicu. To, nikada to pitanje nije u medijima potezano kao skandal. U svakom drugom slučaju banke koja je završila u stečaju, kao što je završila Tesla banka, ljudi su odgovarali, završili u tamnicama. Milorad Pupovac, koji je bio predsjednik nadzornog odbora te banke, nije imao nikakvih posljedica zato što je vuk pojeo magare, odnosno stotine miliona potrošeno, ne zna se kamo ni gdje. Nakon što je propao taj projekt s kojim je on mislio dobivati veliki kapital za politiku srpskog sveta, on je jednostavno omogućimo je to izborni zakon, ušao u koaliciju s Andrejom Plenkovićem i sad to ništa nije čudno s obzirom na njegovu političku orijentaciju od 90-ih. Ali ono što je sablažnjujuće, da predsjednik HDZ-a i predsjednik vlade Hrvatske prihvaća takvog partnera i onda podvaljuje hrvatskoj javnosti kao nekakvu civiliziranu inkluzivnost u kadroviranju. Dakle, da je on
uzeo za partnere srpsku nacionalnu manjinu. To je gruba laž. Plenković nije za koalicijskog partnera uzeo srpsku nacionalnu manjinu, nego agresorsku komponentu srpske nacionalne manjine koju personificira Milorad Pupovac. Da, u tome je smrtni grijeh i tragedija hrvatske politike, a zbog njegove, dakle Pupovčeve, političke orijentacije imamo provedbu politike srpskog sveta u Hrvatskoj i ovo što nam se danas događa, o čemu pričamo danas. Da, evo je za kraj još jedna stvar o čemu bi trebalo cijelu emisiju posvetiti, ali volio bi komentar za kraj. Zanimljivo je gledat ovoga proslavu pravoslavnog Božića svake godine. Ona se predstavlja u ultimativni spektakl. Natječe se tko će od elite tamo doći. Ta razina elite eventualno se može vidjeti na katolički Božić u katedrali, kada isti ovoga... Dakle, Bakarićevski, potpuno se ista stvar, jednak pristup i jednaka doza poštovanja, ako hoćete, daje Hrvatima i Srbima kao u Bakarićevoj Hrvatskoj. Naime, nitko nema drugi te povlastice. Nigdje ne vidimo ni premijera ili potpredsjednika vlade na nekim drugim svetkovinama, nekih drugih manjina, ako pričamo o manjini. S druge strane, država pokazuje da ne pokazuje nikakav otklon prema evidentnoj porfiri ovoj četničkoj politici. I s treće strane, uporno odbija, sad je već i sudska odluka bila upućena na Ministarstvu pravosuđa, da se dopusti formiranje Hrvatske pravoslavne crkve, jer ne postoji ni jedan kao udruge, jel? Ne postoji ni jedna zakonska prepreka svemu tome. Unatoč tome, evidentno se radi o ultimativnom stavu politike da se ne dozvoljava formiranje Hrvatske pravoslavne crkve. Paralelno s tim, događa se da na nekim početnim proslavama koje organiziraju udruge Hrvatske pravoslavne crkve pojavljuju se neki emisari dijela vlade. Doktore Hebrang, je li to znak da će ipak vlast u idućem mandatu dopustiti formiranje Hrvatske pravoslavne crkve? I kako gledate na cijeli ovaj spektakl gdje se od pravoslavnog Božića stvarno radi ogroman politički događaj koji nije mjerljiv s ničim drugim? Pa, medijski, mislim. Veličanje događaja srpskog pravoslavnog Božića je zapravo spoj politike i religije. Naime, osvajačka politika Srbije je uvijek išla kroz srpsku pravoslavnu crkvu. I nema niko drugi srpsku crkvu u svojoj zemlji osim Hrvatske. Svi imaju svoje autokefalne pravoslavne crkve i Hrvatska ju je imala. Imala je puno prije NDH, sad se pozivaju na NDH, puno prije NDH. Ali danas ova koalicija ne dozvoljava da se Hrvatska pravoslavna crkva prizna i legalizira, kako bi mogli i hrvatski pravoslavci imati svoju crkvu, svoje svetište, svoje obrede. Idealan je događaj, dakle, srpski pravoslavni Božić, jer to moraju prenositi svi mediji, tu se onda ističe ta koalicija i to će trajati sve do onda dok Miloradu Pupovcu, čitaj Beogradu, jer on je davno već rekao predsjednik moje vlade je u Beogradu, Vučić, to je predsjednik mog naroda, a predsjednik moje vlade je Plenković. Dakle, on služi dva gospodara, pa uzima od svakoga koliko može. Ispravno je pitanje zašto ne i sa drugim vjerama ili sa drugim manjinama. Pa to pitanje povlače sa sobom i temeljno pitanje. Zašto je jedna manjina odabrana za koaliciju? Zašto smo jedina zemlja u EU koja ima manjinu u svojoj vladi na položaju gdje odlučuje o svim ključnim državnim pitanjima? O svemu. Evo sad će o državnom odvjetniku. Odlučuje tako je, koalicija. Sjećam se izjave Pupovca o Rafalima, da ili ne. Dakle, o svemu oni odlučuju. I polako se on pretvara u gospodara te koalicije kao što su se svi njegovi prethodnici. Ja se sjećam te prve naše koalicije u Sanaderovoj vladi kada je potpredsjednik vlade bio Uzelac. Koji zadatak je on imao u toj vladi? Naravno, prvi zadatak je bio što moguće više Srbima nadoknaditi nekakve njihove gubitke ratne i tako dalje, kao da su se oni branili, a ne napadali. Ali jedan od ključnih podataka je bio, i zadataka mu je bio i braniti ono što je uvijek srpstvo branilo. Komunizam, Jugoslaviju i njihove zločine.
kad sam ja kao potpredsjednik vlade vidio da ekshumacije komunističkih žrtava su zaustavljene, na razini države su zaustavljene, u kombinaciji srpskog sveta koji je imao svoje predsjednike u vladi, u kombinaciji bivših oznaša tipa Manolića, zaustavljeno je to otkopavanje, onda sam ja predložio vladi i napravio zakon o osnivanju ureda za otkrivanje komunističkih zločina. Godinu dana je Uzelac kao potpredsjednik, a nije bio potpredsjednik zbog sposobnosti, nego zato što je Srbin. Ja to nikad ne bih prihvatio. Ako zbog moje nacionalnosti me neko meće neku poziciju, meni je to odbojno i odvratno. Ako nisam sposoban to izboriti, onda mi ne treba. Dakle, on je godinu dana kočio taj zakon tražeći samo izmjenu jedne riječi. Da u naslovu izbacim riječ komunistički žrtava. Nego da metnem samo žrtava. A ja sam rekao, ali gledaj, kolega potpredsjedniče, ali ja ne govorim o žrtvama kad dođe onaj razbojnik pa na blagajni upuca jadnu blagajnicu. Je to potres. Da. Da. A ja govorim upravo o komunističkim žrtvama, jer su one obespravljene, jer one nemaju pravo na svoj grob, na svoj... I tako dalje. Dakle, on je taj zadatak godinu dana obavljao i razvukao je zašto. Naravno, u dogovoru sa drugim prosrpskim, projugoslavenskim politikama, koja je odmah nakon toga uslijedila, a to je Milanovićeva vlada, u dogovoru s njim da što kasnije osnujemo taj ured, jer će po dolasku na vlast Milanović već na prvoj sjednici vlade taj ured ukinuti. I dobili su krasnu godinu dana, tako da smo mi uspjeli svega tri lokaliteta otkopati. I ukinut je. Ukinut je i mi smo uspjeli samo tri lokaliteta ekshumirati i pokazati, onda je ukinut, ali je Uzelac izvršio svoj zadatak. On je godinu dana kočio. To, dakle, srpski svet koji se danas rađa, on je zamjena za Veliku Srbiju, prodire vrlo duboko u državne pore. Ivica, evo pri kraju smo emisije, molim još i tebe za tvoj komentar i stav za spektakl koji se radi od pravoslavnog Božića, odnosno proslave. I taj spektakl i općenito politika srpskog sveta, to je pitanje koje je rješivo za pola sata kad Hrvatska bude imala hrvatsku, istinsku, autentičnu hrvatsku vlast. Hrvatsku državu, ovo iskustvo, znate, novije u zadnjih 20 godina, a i ono prijašnje, pokazuje da Hrvatsku može uspješno voditi samo hrvatski nacionalist, prosvjećeni hrvatski nacionalist. Problem Hrvatske broj jedan nije Pupovac. Problem broj jedan Hrvatske je Andrej Plenković, predsjednik HDZ-a i predsjednik vlade, koji ne nosi u sebi povijesni duh nacije kojoj pripada, koji se nije identificirao sa hrvatskom državom i načinom na koji je ona nastala do 90. godina i sa svim onim što je prošao hrvatski narod. Dakle, to su ljudi kao i predsjednik države Zoran Milanović i ostalo, oni su izrasli iz komunističkog jugu, komunističkog miljeja, a taj milje obilježava kompleks i averzija prema vlastitoj nacionalnosti. Da, to je što je tipično za komunizam. I oni su to prenijeli u okolnosti u kojima oni nisu sudjelovali, kojima nisu doprinjene. Okolnost je da je stvorena hrvatska država, samostalna hrvatska država, i ono što često naglašavam, vi imate jedan danas paradoks da postoji samostalna hrvatska država sa jugoslavenskim vrijednostima gdje se rehabilitira jugoslavenske vrijednosti kao da povijest nije to krvi pregazila 90. godina. E to je jednostavno ne, jedno s drugim nespojivo nemoguće je živjeti. Kad tad će doći do nekog oblika eksplozije, znate, koja može biti tragična više ili manje, ali tako se ne može, tako ne može jedna država graditi svoju perspektivu. Dakle, ako si stvorio hrvatsku državu i ako je povijest pregazila sve jugoslavenske vrijednosti, cijeli taj sustav koji je bio zasnovan na negaciji hrvatske države, onda i u modernoj hrvatskoj državi Hrvatska mora jednom raščistiti s tim vrijednostima, a da bi raščistila mora imati vlast koja se identificira sa hrvatskim identitetom, hrvatskom poviješću, hrvatskim narodom, interesima hrvatskog naroda, a ne
ne da vodi Hrvatsku državu sa jugoslavenskim vrijednostima u kojima se zatire vrijednost nacije. Da, hvala puno, Ivica. Hvala ti puno na sudjelovanju u emisiji. Profesor Hebrang, hvala i vama na vašem sudjelovanju. Da, poštovani gledatelji, evo, bila je to prva emisija Pres kluba Specijal. U idućoj emisiji uključit će nam se uz ova moja dva gosta i gospodin Ivica Šola iz Osijeka. Vidimo se drugi tjedan, do onda, moje poštovanje.